Dobar dan, dobrodošli. Ja sam Maja Drgić-Pancirov, ja ću danas moderirati ovu tribinu. Tema nam je ljevica u Hrvatskoj, kamo i kako dalje. 21. stoljeće pred ljevicu postavlja stalno nove izazove. Većina ljudi pojam radništva doživljava kao nešto što je dio prošlosti. Radnike se i dalje doživljava samo kao ljude u plavim mandurama iza tvorničkih strojeva. Radnici to naravno i nisu, no radnici i dalje postoje kao potlačena klasa koja sad ne sjedi samo sa strojem, nego za kompjuterom. Imamo sobarice, kuharice, sve su to radnici, iako ih ljudi sve više doživljavaju na način kao neku uslužnu djelatnost koju više ne povezuju s radništvom. Kapitalizam kao sustav je tu već više od 100 godina i isto tako ga ljudi doživljavaju kao nešto što je tu, što je nepromjenjivo. I upravo to je ono što nama kao ljevici predstavlja izazove. Kako promijeniti nešto što je prilično zacementirano u društvu i što su ljudi počeli prihvaćati zdravo za gotovo. Zato danas imamo troje gostiju koji će nam pokušati na neki svoj način objasniti kako oni vide ljevicu u Hrvatskoj, kamo i kako dalje. Od domaćeg šibenskog Fabijana Bujasa, lijevog aktivista, Katarina Perović-Vuković, rotacijska zastupnica u Gradskoj skupštini grada Zagreba, članica RF-a, i Mate Kapović, bivši rotacijski zastupnik RF-a u Gradskoj skupštini grada Zagreba. Pa sad, ne znam, šta nam je ljevica, kako dalje, kako krenuti s izazovima, ne znam, Kata, šta je zapravo ljevica danas? Pitanje je dosta, kompleksno danas iz nekoliko razloga. Meni se čini da zapravo, da bismo dali odgovor na to pitanje što je ljevica danas, trebamo postaviti pitanje koji je danas politički spektar zapravo aktualan, ono što je i kod nas u stvari vidljivo je što danas možemo kod nas vidjeti da zapravo socijaldemokracija je ljude razočarala. To je razlog zašto se pojavljuje desnica i u tako jednom zapravo ekstenzivnom obliku. Tako recimo imate u Gradskoj skupštini, dakle u Zagrebu primjer ekstremne desnice koja se pojavila zadnjih godina. S druge strane, dakle, ono što je i naša predsjednica Kolinda, neki dan, Kolinda Grabar-Kitarović neki dan eksplicirala, ne znamo da li nam je bravo zbog toga ili se trebamo zabrinuti, dakle, pojavljuje se nešto što se naziva radikalnom ljevicom. Radikalna ljevica je relativan pojam, da tako kažemo, zato što ako uistinu se držimo nekih načela koje je socijaldemokracija donijela kao svoja obećanja, a to su egalitarizam, to je dakle nekakva socijalna pravda, očuvanje zdravstvenog sustava, očuvanje besplatnog obrazovanja, očuvanje dakle nekih vrijednosti koje se vezuju u socijaldemokraciju, onda ne možete biti nego radikalni ljevičar. I to je nešto što danas treba zapravo vrlo jasno reći. Utoliko, dakle, ako govorimo o ljevici danas, moramo napraviti distinkciju između onoga što bi se poistovjetilo sa svjetonazorskom ljevicom, dakle ljevicom koja se uglavnom drži nekih svjetonazorskih pitanja, koja je liberalna po pitanju, recimo, LGBT zajednica, koja je otvorena po pitanju svih osobnih sloboda, a s druge strane, dakle, ono što se naziva radikalnom ljevicom je ljevica koja zapravo zagovara političko-ekonomsku ravnopravnost. Upozoravati dakle na probleme i davati ono što bismo nazvali zapravo kritikom političke ekonomije, znači danas temelj ljevice, pa onda je možemo nazvati i radikalnom ljevicom. Ako je radikalno zastupati dakle, kritiku kapitalističkog sustava proizvodnje koji nema imperativ, dakle očuvanje javnog dobra, proizvodnju koja ide racionalno, dakle, za ciljem, dakle, očuvanja ljudskih vrijednosti, onda moramo govoriti o radikalnoj ljevici kao kritici političke ekonomije. To je jedini način da se zapravo dovede nekakva lijeva agenda na političku scenu. Tako da, naravno možeš, Mate, sigurno sam da imaš nešto za to reći. Da, mislim, to je, kad se govori o radikalnom, zapravo je riječ o stvarima koje se proglašavaju radikalnima, koje su zapravo nešto bi većina ljudi potpisala. Dakle, je li radikalno tražiti da svi ljudi imaju gdje živjeti? Znači da se ne trebate, recimo, ako niste slučajno naslijedili stan ili kuću u kojoj živite,
da se ne morate, ne znam, na 30 godina zaduživati da bi kupili stan, dakle biti rob banaka 30 godina, jer radikalno traži da svi imaju nešto za jest svaki dan, jer radikalno traži da se imaju pravo školovati, iako su bolesni, dakle ne da se morate ko u Americi zaduživati na $150,000 da bi završili, da bi vam dijete završilo fakultet. I je li radikalno tražiti da ako se razbolite da imate pravo se izliječiti, a ne opet ko u Americi i nekim drugim zemljama da ako se razbolite onda možete praktički umrijeti zato što nemate, što još nije kod nas, ali se kreće prema tome. Dakle, ako su takve stvari radikalne, onda stvarno možemo reći, možemo priznati da smo svi mi nekakvi radikali, ali zapravo već čine tu o riječima, o stvarima za koje bi većina ljudi potpisala, bez obzira svrstavali se oni nominalno neku ljevicu, desnicu, centar ili bilo šta, koje bi zapravo većina ljudi potpisala kao nešto što je potpuno normalno. Dakle, da je recimo u Hrvatskoj zanimljiva situacija da imate ljude koji će dati sebe da su desničari, ali čisto reći, pa da, mislim, naravno da bi svi trebali imati pravo na, ne bi trebali, ne znam, ljudi izbacivati iz stanova, svi bi trebali imati pravo, jeli, ne bi se trebali zaduživati da bi nije stanovali, svi bi trebali imati pravo izliječiti ako su bolesni. Međutim, zašto su takve stvari koje su zapravo kod nas za velik dio populacije su zdravorazumske, zašto one ne mogu probiti? Zato što su uvijek način na koji se, mislim, to su strategije koje postoje, znači od nekog razvoja, recimo u 19. stoljeću takvih lijevih ideja, progresivnih, dakle ideja ako govore o nekoj socijalnoj pravdi za većinu stanovništva, način na koji se protiv njih bori od 19. stoljeća je kada recimo slabiji, dakle u 19. stoljeću je slabiji utjecaj, recimo više se nije toliko moglo proći, ako naravno religija i danas jaka, ali prije je to išlo na način da, ne znam, patite na ovom svijetu pa će na idućem svijetu biti bolje. U 19. stoljeću to više nije to tako prolazilo, iako i danas još uvijek prolazi, iako opet vi, ako gledate i, ne znam, crkvu, kod nas imate vrlo nazadne snage, recimo u crkvi, bar na ovoj vrhušci, dok recimo gledate šta Papa govori, to je već potpuno drugačija stvar, tako da ne možete tu ni govoriti da je uvijek to negativno ili pozitivno, dakle to opet ovisi koga gledate, dakle to opet možete imate progresivne snage i u katoličkoj crkvi, ako kod nas nažalost ne, ali u svijetu je situacija drugačija. Međutim, način na koji se to recimo 19. stoljeća suzbija je da se traži onda, koristi se to, mi gledamo, ne znam, dakle to su snage konzervativizma, gleda se tradicija, nekako poziva se na tradiciju, na stara dobra vremena, pa se pomoću toga pokušava suditi, ne može se ništa novo napraviti jer mi to ipak tradicionalno radimo ovako, ne možemo to naglo mijenjati. Ili recimo stvara se nova jedna fetišistička ideja, to je ideja nacionalizma, gdje se znači te nove nacije koje nastaju novim tim nacionalnim državama, sad jedno to uzdiže se nekav pijedestal mistični, svi pripadamo toj zajednici i to postaje neka nova sekularna religija, gdje se to vidimo kako se kod nas koristi još uvijek nacionalizam, dakle nacionalizam koji zapravo mislim, naravno da svi mi volimo zemlju u kojoj smo rođeni, grad u kojem smo rođeni i tako dalje, i to je potpuno normalno, to nema ništa loše, međutim fetišiziranje toga, znači se zapravo koristi protiv ovih progresivnih, dakle naprednih ideja o socijalnoj pravi, dakle da svi mogu normalno živjeti, da nemamo ljude koji s jedne strane žive u dvorcima, lete helikopterima, a s druge strane imate ljude koji kopaju po smeću, ljude koji su nezaposleni godina, blokirani, ovršeni, da ljudi moraju bježati iz Hrvatske. Dakle, a zapravo se nacionalizam kod nas vodi samo na Hrvatska i ništa više od toga. I to se i danas naravno koristi. Dakle, čim kažete ne, ja sam za to da se svi mogu, koji su bolesni, se mogu liječiti u bolnicama, da ne morate zaduživati na 30 godina da bi kupili stan, da imate pravo da školstvo bude besplatno za krajnje korisnike, odmah kažu, a ne ti si jugonostalgičar, komunjara i tako dalje. Dakle, to se koristi, dakle, takve neke ideje koje su zapravo, nemate ništa od toga misli, kakva je to ideologija koja se svodi na Hrvatska i mi Hrvati. Dakle, to je apsolutno, dakle, to su neke te identitetske, imaginarne, dakle, kako je to jedan sociolog svjetski nazvao, dakle, nacije kao imaginarne zajednice, dakle, to se koristi da bi se ovakve progresivne ideje zatrle, da bi se ljudima reklo ne ti koji vam govore da je moguć drugačiji svijet, u kojem neće biti jedni da žive u dvorcima, drugi da kopaju po smeću, oni koriste takve ideje poput nacionalizma, što je možda najjača danas takva ideja, da bi se to zatrlo. I onda je to vrlo teško i to se nakon svodi na, dakle, ljudi to gledaju emotivno, ne racionalno. Dakle, neće gledati
racionalno idemo se izboriti zajednički za društvo gdje neće biti ljudi koji kopaju po smeću, dok neko ima s druge previše para, neće biti ljudi koji moraju bježati iz zemlje jer nemaju posla, nego onda gledaju kao ono, Hajduk ili Dinamo, dakle, Hajduk ili Šibenik, dakle, ko navijanje za klub. Dakle, ne gledate kakav neko ima program, da šta se neko zalaže, ne gledate, ja glasam za ove jer je moj ćaća je tamo bio, did mi je bio u toj i toj vojsci, ili ono, ja navijam za Hajduk, ili me ćaća navija za Hajduk, ili svi u mom gradu navijaju za Hajduk, dakle, uopće se ne gleda, dakle, naravno da u sportu je to uvijek emotivno, gleda se odakle ste i tako dalje, dakle, to ne može, dakle, nećete se, mislim, u sportu se uglavnom ne gleda kako koji klub igra, ali u politici to ne bi trebalo biti tako, dakle, nije poanta, dakle, neko se identitetski vezati za jedan klub, za jednu stranku ili za jednu političku ideju, nego bi trebalo gledati šta se koja ideja zalaže. Međutim, ove konzervativne desne snage to prevode upravo na tu identitetsku, simboličku politiku, tako da se gleda, ne, ti moraš biti za ovo jer ti je did bio tamo, jer je ovi drugi su neprijatelji, umjesto se gleda konkretna politika i to je problem danas i protiv toga se koliko god to ovako, kad se priča o tome na ovaj način, koliko god to mogu zvučati suludo, zapravo je to jako velik problem. Ali kako, mislim, šta vi mislite, kako zapravo doći do toga da ljudi počinju razmišljati na pravi način, da počnu razmišljati o ekonomiji i o tome da sva ova politika, ta jahanja na tom valu desnice i nacionalizma, kako ih nekako, recimo, natjerati da shvate da je to ono, upravo ta desnica i nacionalizam je ona koja njih vodi sad u iseljavanje, u užasno teške ekonomske prilike, u plaće koje su nikakve, u kršenje radničkih prava, gdje mi to sve dopuštamo, jer mi smo tu, mi imamo Hrvatsku, imamo za sve. Kako privoliti ljude, i travu ćemo pasti, kako sad privoliti ljude da oni shvate da ta kriva politika je upravo ta koja njih vodi u nekakav lošiji život, a da trebaju razmišljati o ekonomiji, o tome kako će oni živjeti dalje, kako će njihova djeca živjeti bolje i kako ih uvjeriti, čim ih uvjeriti da na neki način promijene to svoje stajalište, da više nije moj dida je glasa za toga, nego da počnu nekako dublje razmišljati i promišljati o tome. Jer očito da nas ni teške nekakve životne prilike ovdje u Hrvatskoj nisu nikog od nas natjerale. Nekad su didovi su često bili progresivni, a onda su unusi su postali za ovaj lošiji klub. Kako dati ljudima do znanja, kako dati ljudima do znanja da samo nekakvom promjenom politike se može krenuti naprijed, da mi ne možemo živjeti i dalje na moj dida, ja, Hajduk, Dinamo ili kako već, nego da treba razmisliti o nekakvim novim opcijama koji možda imaju nešto za ponuditi, da nismo samo dvije stranke koje su zacimentirane i koje su ostale i koje ćemo, nisu baš najbolji, ali daj, moji su. Šta mislite? Fabijan. Kako ćemo poštiti? Prije svega hvala na pozivu, a ujedno i kao domaćin dobrodošli. Pa evo, vratio bi se na probleme ljevice danas. Ljevica danas, kad neko priča o ljevici, svi će odmah pomisliti na SDP jer je najveća stranka koja načelno bi trebala biti lijevo. To je inače i moja stranka. Međutim, događaju se neki otkloni od osnovne ideologije i baš zato sam prije 2 godine ušao u stranku da budem nekakav korektiv. Riječ je o ljudima u stranci koji su razočarani sa malim otklonom nekih velikih stranaka prema desno i prema liberalnoj nekoj liberal-kapitalističkoj politici. Tu bih, spomenio bih Šibenik moram, kad smo već kod toga, u Šibeniku čak progresivni ti prije djedovi koji su bili, su djedovi i SDP-ovaca i Radničke fronte, pa čak i djedovi HDZ-ovaca. Imamo jedan grad, evo baš smo tu u muzeju, gdje je većina Šibenčana bila na neki način uključena u narodno-slobodilačku borbu tada i sada imamo unuke koji su napravili mali otklon. Sad ne radi se samo ni o partizanima i ustašama, radi se o jednoj vojsci koja je u stvari borila se ne samo za
za oslobođenje od fašističkog jarma, radi se o tome da se borili protiv kapitalizma. I često ljudi ne shvaćaju da komunizam ili socijalizam jugoslavenski nije neka stara ideologija, već je u principu novija ideologija od kapitalizma samog. Imamo još i sad te neke nove, nazivaju se libertarijancima. Vidimo često neki novinari, kada je bilo, evo spomenut ćemo trg maršala Tita u Zagrebu, pojavila se crvena proletarska zastava. Neki karikaturisti, neki novinari, navodno, pod navodnike ću reći, malo naprednijih indeks, evo, konkretno oni su napredni, međutim, oni su crvenu zastavu Ujedinjenih proletera predstavili kao sovjetsku zastavu i pokušali su napraviti ludima sve te koji su došli s tom zastavom, da je i sam drug Tito bio protiv Staljina. I to su, ne znam je li to rade svjesno ili rade zbog publiciteta. Dakle, oni svjesno rade na nekoj psihosferi da onaj ko se zalaže za socijalnu pravdu, za socijalizam, dakle, oni proglašavaju te ljude luđacima. Nik Titanik je napravio, znači, čovjeka sa crvenom zastavom, poslije ga kupe ga, u ludnicu ga kupe, stavljaju mu košulju sa spojenim rukavima. Dakle, kad neko pročita i ako misli lijevo i tako, on će se malo zasramiti. I to se namjerno plasira u društvo od navodno naprednih nekih novina koje su, eto, poput Indeksa, koji znaju jako dobre članke imate, ali primijeti se malo omalovažavanje socijalizma i samim tim idu na ruku ovom fašizmu koji više nije puzeći, što se često govorilo o tom pojmu puzeći fašizam na festivalu Fališ koji se također ovdje održava. Tako da, eto, to bi bio isto jedan problem i problem je kod lijevih stranaka da se ne drže ponekad tog ideološkog minimuma, a ideološki minimum bi po meni bio da sa nekim ko nije progresivan, tipa ovi naša, da se vratimo i na crkvu, nemamo progresivnih ljudi. Nekad smo čak i imali progresivnih, evo, ne mogu ne spomenuti pokojnog Srećka Badurinu, ni od lijevih ni od desnih nisam čuo ništa protiv njega. Ja kao ateista isto cijenim tog čovjeka jer poznavali smo ga ovdje u Šibeniku. Takvih izgleda nema i evo baš ovo knjižice od Radničke fronte. U jednom dijelu spominje se, samo malo ću da se podsjetimo. 48. Ja bih samo htjela reći, slobodno uzmite, ovo su naše antikapitalističke kuharice. To je novo izdanje, imate prvu staru i ovo novu, prvi i drugi dio su, prvo i drugi dio naših antikapitalističkih kuharica, gdje su zapravo jednostavno objašnjene naše temeljne ideje, tekstovi ideologija RF-a je tu, slobodno se poslužite, uzmite jednu i drugu. Stvarno su jednostavno pisane. Može i dijete razumjeti. Da, zato ja koristim. Ali nije samo za da. Ne, slobodno se poslužite, kažem, stvarno su novo iz tiska izašli ovaj tjedan. Uzmite jednu i drugu, pogledajte, pročitajte. Vidite šta je. Ovako, 48. stranica o šutnji. Dakle, evo samo ću jedan šta. Gledate li nepravdu i ne osuđujete glasno, niti se borite protiv nje, upitajte se jeste li zaista dobri ljudi i ako se ponašate, djelujete ispravno. I da li zaista se ponašate ispravno. To vrijedi i za ljevicu, ali isto tako vrijedi i za našu
crkvu u Hrvatskoj, bilo da se radi o katolicima ili pravoslavcima, znači imamo pozive na mržnju sa oltara i siguran sam da još ima dobrih ljudi među tim svećenicima, međutim svi šute. Isto tako smatram da ne smije se šutiti u bilo kojoj stranci kada se radi o zakidanju prava radnicima i eto to bi bilo to, znači ili ćemo biti malo aktivirati se ili nećemo. Isto vrijedi i za crkvu, ako stvarno predstavlja se kršćanstvo kao nešto dobro, zašto svi šute kada neko viče sa oltara uz Isusa Krista protiv komunista. To je jednostavno po meni, ja jesam i kršten, nekad sam i bio vjernik, ne neki preveliki, ali nikad nisam tako doživio kršćanstvo, ali niko od njih ne ispravlja svoje, nazovimo ih pastire duhovne. Tako da eto, isto vrijedi i za nas u ljevici. Moramo jasno reći protiv nepravde, znači ako se s oltara širi mržnja, onda na primjer ne smijemo biti u prvim redovima u crkvi i tako da. Se doleže na Majino početno pitanje, kako, ona je postavila pitanje kako to napraviti. Dakle, s jedne strane odgovor jednostavan, a s druge strane se to ne može preko noći naravno napraviti, nego to traje neko vrijeme i nema naravno garancije da ćete u tome uspjeti. Dakle, kako uopće nadvladati te snažne otpor koji postoji od nacionalizma nadalje, tako da jednostavno o nekim stvarima ne da samo govorite, dakle da nije samo mi se zalažemo na primjer za radnička prava, za ne znam pomoć nezaposlenima i tako dalje, nego da to stvarno u praksi provodite. I to ono što mi pokušavamo u Radničkoj fronti napraviti, recimo konkretno kad smo ušli sad u ove sve te lokalne, dakle u Zagrebu je ta lijeva koalicija uspjela ući na tu mjesnu samoupravu, lokalnu vlast. Mi tamo stvarno i tamo to izgleda, ja kad sam bio tamo pola godine u gradskoj skupštini, vrlo često sam se ko iznadzemaljac osjećao, jer sam vidio kad bi ja tamo nešto govorio za pozornicama, svaki put smo govorili o radničkim pravima, kako se krše recimo prava zaštitara u Zagrebu, o agencijskim radnicima, dakle, koji su posebno ugroženi, o radnicima bivših Diokija i Kamensog ugašenih tvornica, on se malo osjećao da svi većina ovih ostalih zastupnika naše koalicije ima gledalo onako jako čudno, kao zašto ti uopće o tome govoriš? Mislim, mi s jedne strane imamo situaciju da je većina društva su još uvijek radnici. Dakle, imate milion i nešto ljudi koji su baš radnici, imate penzionere koji su bivši radnici uglavnom, imate neke studente, učenike koji će uglavnom biti radnici, imate nezaposlene koji su isto nezaposleni radnici. Dakle, većina ljudi su u društvu radnice, s druge strane toliko neobično da neko govori o radnicima, a da to nije samo onako usput kao uz poduzetnike, to jest kapitaliste i sve ostale Hrvate, branitelje, pa usput spomenete i radnike, seljake i tako dalje, da neko stvarno o tome govori, osjećate se kao iznadzemaljac jer niko o tome ne govori. To ne da je toliko je izbijeno ideološki u zadnjih četvrt stoljeća iz glava, pogotovo političke elite, da njima neobično zašto se uopće o tome govori, kao pa zašto baš kao to što se vidi njima na facama da im je intrigi, ne toliko da su čak protiv, nego uopće ne razumiju zašto bi netko o tome govorio. Tako da je, sad kako se to mijenja, tako da se konkretno u praksi to ono što mi pokušavamo, se recimo na isti način na koji recimo ovo pitanje ovih blokiranih, ovršenih, na koje stavljaju na politički dnevni red, jer se o tome se govorilo, dakle neke su snage to govorile, tako da se govori ono o čemu se ne govori, znači da se ta recimo radnička pitanje nezaposlenosti i općenito siromaštva, dakle da se o tome govori, da se to gurne u prvi plan i da se onda vidi da ono o čemu govoriš, da to stvarno radiš u praksi. Recimo, mi smo tako pokušavali kroz te institucije u koje smo ušli, da sav novac koji dobivamo, recimo, ni Katarina ni ja uopće nismo uzeli nijedne lipe iz gradske skupštine i drugih tijela, nego sve dajemo dalje RF-u za našu daljnju borbu, da pokušamo pomoći stvarno radnicima, recimo Diokija, Kamenskog, agencijskim radnicima, zaštitarima, tako dalje, o tome govorimo, koliko god to drugima tamo izgledalo u skupštini jako čudno, i onda polako, kroz tu borbu, kad
mislim to naravno traje, ali da se vidi kad neko recimo nije druge ove političke stranke o tome ne govore, one će usput će nešto spomenuti, radnici ovi oni kao treba svima nešto pomoći, mi se za sve zalažemo, ali kad vide da određene snage stvarno govore o tome, to guraju u prvi plan, pokušavaju to nešto konkretno napraviti. Mi smo recimo pokušavali sa komunalnom naknadom nešto pomoći bivšim radnicima, dio keka, mesog i tako dalje, da dođu do svojih plaća. I onda se to polako, naravno to sve traje godinama, se može vidjeti da ljudi koji se stvarno zalažu u prakse, ne samo na riječima, recimo za radnička prava, da se vidi da se oni istovremeno zalažu također i za antifašizam, i za nekakva prava seksualnih manjina, i za neka manjinska prava, ljudska prava i tako dalje. I čak i da su recimo u nekoj liniji antinacionalističkoj, dakle protiv neke ksenofobije, mržnje i tako dalje, da se onda vidi da je to sve zapravo povezano. To nije u prvi mah jednostavno vidjeti, ali ne da vi ljudima dođete tako neko recimo nacionalist, pa mu dođete, ti si glupi nacionalist, nego da on vidi da je ta borba protiv recimo nekakve međunacionalne mržnje, protiv nekakvih etničkih manjina, da je to jest protiv toga da se mrzi nekakve nacionalne manjine, tako dalje, druge narode, tako dalje, da on vidi da je zapravo to sve povezano. I da ne treba gledati sad to što se neko drugačije zove, to što neko živi s druge strane granice, da mu je opet zapravo puno sličniji ako imate nekoga ko radi recimo kao konobar ili sobarica, ili radi na blagajni dućanu, ili radi u nekoj tvornici ili nekom call centru, bilo šta, da me puno slično neko radi te sve iste poslove s druge strane granice, nego nekakav budžovan tajkun koji živi s ove strane granice. Dakle, da je puno nekom konobaru u Hrvatskoj, puno sličniji konobar u Sloveniji, Bosni, Crnoj Gori ili Srbiji, ili Mađarskoj ili bilo gdje, nego tajkun hrvatski koji je tobože iste nacije kao on, što se zapravo svodi ni na šta, slučajno se rodili na istom mjestu. Dakle, ali to se ne može odjednom, dakle, nemojte neko reći ti si budala jer vjeruješ u to. Mislim, ljudi, mi smo zapravo svi od djetinjstva indoktrinirani, dobro, ne sad od djetinjstva jer promijenio se režim, ali oni koji su se kasnije rodili od djetinjstva su zapravo indoktrinirani u druge stvari, to se ne može promijeniti tako da dođete nekom i kažete ti si budala. Nego tako da se kroz djelovanje, kroz praksu da se vidi polako da su sve te progresivne stvari povezane i onda ljudi polako, mi smo recimo imali prilike vidjeti kako ljudi neki stvarno mijenjaju polako sve više. Samo malo da se nadovežem, dakle nije na neprijatelj Stipe iz Metkovića, Dragan iz Beograda, niti Hrvoje iz Zagreba, Šime iz Splita. Neprijatelj je u stvari onaj ko živi na našoj grbači, kad mi radimo, kad on ubire puno više nego što je u stvari zaslužio sam. I problem je što su nam tijekom rata radnicima su oduzeta sredstva za proizvodnju. I onaj ko kontrolira ta sredstva za proizvodnju, koji su uspješno privatizirali, također mogu utjecati na politiku, jer da će nekome posao kakav takav i ljudi zbog egzistencije neće više niti razmišljati o svojim pravima. I to nam se događa i moramo tu dignuti. I tu se ljude ne možete kriviti nekoga što je prisiljen zbog egzistencije, se ne usudi govoriti ili je zadužen, pa se boji da će dobiti otkaz, pa neće moći vratiti kredit, ima djecu koju treba prehraniti. Neki ljudi se to ne može kriviti, nego se treba pokušavati djelovati na način da možete i takve ljude obuhvatiti da se oni uključe na način koji ih neće ugrožavati da se uključe neko djelovanje, ali to naravno nije jednostavno. Trenutno Radnička fronta može djelovati tamo gdje je uključena u nekakvu lokalnu samoupravu. Tamo ne samo da vas čudno gledaju, nego pitaju zašto baš radnici, kako ste odabrali radnike i zašto Radnička fronta pogoduje radnicima. Šta konkretno, ne znam, Katarina, ti si sad, možeš li prvo objasniti uopće zašto si ti sad sljedeća kao taj sustav rotacije koji RF ima, čisto da možda tu ljudima bude jasnije zašto ste se vas dvoje zamijenili, zašto si ti ušla u skupštinu i onda konkretno šta u skupštini i kako kroz skupštinu možemo nešto napraviti i na neki način pomoći, dakle, da se više ta radnička prava pojavljaju u javnosti, da se malo pokrene ta priča šire, da to više ne bude samo kroz nekakav rijetki prosvjed sindikata, nego da je to i nešto što bi zapravo svi mi trebali, mislim svi mi članovi raznih skupština trebali kroz skupštinu odrađivati, kroz dakle, te metode i kanale koji su im otvoreni, recimo tom izborima.
Pa evo, ajde idemo redom. Znači, Radnička fronta je direktno demokratska organizacija. Što to zapravo znači? To znači da cijenimo, dakle, demokraciju koja ide od ozdo, dakle da svaki član ima pravo glasa, koju želimo prenijeti na cijelo društvo. Ono što je zapravo i u prošlosti, dakle, lijevih pokreta bilo problematično, jest jedan deficit demokracije. Ono što direktna demokracija donosi, trebalo bi prenijeti iz stranačkog djelovanja, dakle, na društveno djelovanje. To znači da svaki građanin ima pravo glasa. Ne svakih 4 godine, dakle, ne samo na izborima, nego u svakom trenutku. Tehnologijama je to danas omogućeno. Mi možemo praktički za svako pitanje postaviti referendum. Kad je zadnji put u Hrvatskoj raspisan referendum o bilo čemu? Dakle, do 80. godina zadnji put je bio zadnji referendum u ovoj zemlji. Ono što mi u Zagrebu. Ono što mi zapravo radimo je da svakih 6 mjeseci rotiramo jednog zastupnika. Dakle, bio je Mate Kapović u Gradskoj skupštini. Sada sam ja u Gradskoj skupštini, iza mene dolazi David Bilić. Rotacijom svakih 6 mjeseci mi omogućavamo da nitko od nas ne ostane predugo u toj Gradskoj skupštini i ne familijarizira se zapravo u tom kontekstu. To znači da zastupamo ideje, a ne ljude. To je, mislim, može zvučiti kao floskula. Danas svi govore da ne misle zapravo promovirati sebe, nego misle promovirati neke ideje, ali niko to u praksi ne provodi. To je prva stvar, znači što se tiče direktne demokracije i naše rotacije. Problem je što se, ako imate predugo jednog čovjeka na mjestu, onda se na njega se omili mu se, postane presnažan, postanu pritisci na njega, on je Mati se isto glavni... govoriti, dopusti kao... Eto, to je razlog Sada se ne dolaže. rotiramo. To je jedan od, dakle, načina da se stvarno tamo ne familijarizirate. Mogu reći iz svojeg osobnog iskustva da je vrlo teško ne familijarizirati se, pogotovo sa jednim tipom, dakle, ajmo reći AS opoziciji, kad morate nešto glasiti. Ali dobro, to je, mislim, recimo neka praktična strana toga što mi ovdje radimo. Kad smo prešli, dakle, već na ovu temu, što konkretno radimo? Mate rekao, trebamo raditi stvari, ne samo politički zagovarati. Ono što smo mi, recimo, probali na prošloj sjednici je preko jednog mehanizma radnicima Dioki-a Kamenskog, Gredelja, svih drugih poduzeća koji su u stečaju, omogućiti da dođu do svojih teško stečenih plaća. Te ljude niko ne štiti. Dakle, ti su ljudi ostali bez svojih novaca. Po stečajnom, dakle, zakonu, svi se prije njih imaju pravo naplatiti, radnici dolaze na kraju. Radnici dolaze tek kad se plati, između ostalog, i komunalna naknada. Komunalna naknada je jedan račun koji grad Zagreb, recimo u konkretnom slučaju, ispostavlja tim firmama. Istovremeno znate da se Bandić slikao i sa radnicama Kamenskog, da im je tamo poklanjao one šivaće mašine, da je pokazivao da im daje neku solidarnost, ali istovremeno radnici Kamenskog, odnosno ta firma, je platila gradu preko 2 milijuna kuna. Dioki je platio preko 3 milijuna kuna te komunalne naknade. Ono što smo mi probali napraviti se implementiralo u nekoliko gradova u Hrvatskoj, da se komunalna naknada oprosti, dakle, tim tvrtkama u stečaju. Kako bi se radnici naplatili? Što mislite zašto to nije prošlo? Pa zato što je HDZ, Stranka rada i solidarnosti Milan Bandić 365 i Stranka Hasanbegović Esih glasala protiv, odnosno suzdržano. A sad se postavlja pitanje gdje je tu rad, gdje je tu solidarnost. Imali smo mehanizam, mogli smo ljudima dati preko 3 milijuna kuna, što bi tim radnicima zapravo spasilo život. Uzmimo u obzir, mi moramo biti svjesni da preko 350 radnika Dioki-a su stari ljudi, oni se ne mogu zaposliti više. Preko 20 ljudi je umrlo, dakle, u tom procesu traženja svojih plaća. Ono što bi mi njima, dakle, omogućili su mrvice sa tog stola gradskog, ali istovremeno to bi nekom spasilo možda život. Na proračun koji se izglasao, dakle, pred neko vrijeme, u prvom mjesecu, mi smo davali privatnicima i poduzetnicima šakom i kapom. Gradska skupština je dala preko 600.000 kuna nekom festivalu Zagreb Connect,
start-up projekata. Čim kažete magičnu riječ start-up, odmah se vade pare. Da mi zapravo poslije ustanovimo da se 600.000 kuna dalo Prpiću, Cvetojeviću i takvim, dakle, poduzetnicima koji zapravo te novce spremaju sebi u džep, ali su izašli sa magičnom formulom start-up projekta. Što start-up projekt uopće znači? Zadaća ljevice da upozorava da su takvi projekti izrabljivački za radnika, da takvi projekti zapravo idu za tim da oduzmu radnicima i ono malo što im je ostalo, dakle stalne praće, da promoviraju prekarijatski status, to znači nesiguran status zapošljavanja svaka 3 mjeseca i mi tim ljudima dajemo novce, a radnicima se nije moglo dati novce. Dakle, naša ideja, intencija je nervirati u gradskoj skupštini i to ćemo raditi, ja mislim da već radimo prilično uspješno, da na svaku sjednicu dolazimo s prijedlogom koji treba pomoći radnicima, koji treba pomoći blokiranima, koji treba pomoći ovršenima. I što je Mate rekao, osjećamo se ko vanzemaljci, osjećamo se u izuzetno zapravo neprijateljskom okružju, ali mi od toga nećemo odustati, mi ćemo naprosto ići s tim. Nakon ove odluke koja nije prošla, mi idemo sad sa odlukom o otkupu radničkih potraživanja, daćemo im još jednu šansu, sumnjam da će nas podržati, ali opet imamo formulu kako bi grad mogao pomoći. Također imamo jedan projekt koji je vezan uz blokirane i ovršene. Znamo da imamo preko 300.000 ljudi u Hrvatskoj koji su blokirani i ovršeni. Pokušat ćemo i njima pomoći, ali kažem, vrlo je važno da upozorimo da desnica u Hrvatskoj nije socijalno osjetljiva. Što god oni tvrdili, oni nisu socijalno osjetljivi. Ali pazite, oni stalno raspravu okreću prema svjetonazorskim pitanjima. I zapravo na neki način neutraliziraju pitanje političke ekonomije, pitanje uopće statusa socijale u Hrvatskoj. Tako da je naša zadaća, i mislim da to na toj maloj skali činimo, radimo dobro. Svakako ovo što Mate me podsjeća, stvarno važna stvar. Jučer smo dakle bili u Puli i prekjučer smo bili u Puli. Kao što znate, dakle, Uljanik je u problemima. Uljanik, dakle, je imao jučer skupštinu dioničara na kojoj su izglasali ono što direktno zapravo ne odgovara radnicima, to je dokapitalizacija, privatizacija. Radnička fronta je bila u Puli. Znate da sindikati... Nije samo bila, nego i je. I još uvijek je. Znate da sindikati su to posvađani. Ono što je naša zadaća bila, dakle, da upozorimo da bi trebalo zapravo prvo smijeniti upravu, dakle, a onda uvesti jedan tip drugačijeg upravljanja. Eto, ukratko, dakle, o gradskoj skupštini može Mate što reći u Uljaniku ili reći... Da, pa mi smo se, dakle, mi smo se zapravo, još smo naravno vrlo slabi i ograničeni, ali eto nešto u Zagrebu uspijemo raditi. U Puli se isto konkretno Radnička fronta je tamo najaktivnija zapravo u toj borbi, dakle pomaže radnicima, dakle ne da nešto namećemo, nego pomažemo radnicima da se okupe, recimo sad smo radili taj prosvjed koji je bio jučer i prekjučer. I to je ono zapravo što mi pokušamo i za radnike, ali i za sve druge koji su blokirane, ovršene, nezaposlene, dakle sve koji su na neki način obespravljeni, potlačeni zapravo za većinu društva, za većinu onih kojima nije dobro, a to je u Hrvatskoj imate možda 200-300 tisuća ljudi kojima je dobro, dakle koji imaju nešto više novca, dakle neki bogatiji, neka viša srednja klasa. Većina ovih ostalih zapravo ili pomoru ako ko živi, pa ko ima slučajno mu ostala neka djedovina pa napad neki apartman, dakle imate nešto ljudi koji dobro žive, ali većina ljudi zapravo živi jako loše. I mi za sad lokalno uspijemo u Zagrebu, u Puli, tako još ponegdje konkretno neke stvari raditi. Ideja je da se pokušamo proširiti još više, znači, na čitavu zemlju i na Šibenik, na druge dijelove zemlje, da se svuda pokušamo odozdo neke konkretne stvari gurati u prvi plan na kojih nema. Danas recimo o tim radničkim pitanjima, dakle to je kao da radnici ne postoje, a većina ljudi u zemlji većina društva su radnici. Ali to naravno ne ide preko noći, ali neki mali pomaci se naziru, recimo ta naša lijeva koalicija koja je u Zagrebu zapravo solidan uspjeh ostvarila za prvi put, a što je zapravo se na lokalnoj razini se uopće nije dogodilo od 90. Nadamo se da će se to već na sljedećim parlamentarnim izborima, da će se ostvariti već uspjehi na tim izborima za Sabor i da ćemo onda
šta je tu bitno? Recimo, mi smo tu preko tih lokalnih izbora zapravo nemamo recimo jedno mjesto u skupštini, ali to već za naše pojmove su dosta velika financijska sredstva koja mi onda možemo uložiti i ulažemo u to da recimo tamo pomažemo radnicima u Uljaniku, u Puli, u Zagrebu radnicima Diokija Kamenskog i bilo gdje zapravo gdje nas pozovu ako postoji neka radnička borba gdje se neće ljudi bore za svoja radna mjesta, imaju problema, bilo ko nam se može obratiti, mi možemo pomoći i medijski, i financijski, i organizacijski. To naravno sve ide jako polako, ali na takav se način to treba. Mislim, nema drugog načina da se takve stvari rade. 2017. Radnička fronta osnovala i lokalnu organizaciju ovdje u Šibeniku. Šibenik je nekad bio poznat kao radnički industrijski grad, tu smo na temelju tog Uljanika i mi smo nekad imali tvornice koje su sve uništene, otišle u privatizaciju i slično. I ne znam, kako ljevica u Šibeniku, kako diše ljevica u Šibeniku i kako ćemo mi dalje, mi kao Radnička fronta, vi kao SDP. Evo ovako, pošto se ja poprilično slažem sa svim stavovima Radničke fronte i smatram da je gradska organizacija SDP-a napravila, mislim ne da kritiziram, ali vidjelo se da je greška skretanje malo udesno po rezultatima zadnjih lokalnih izbora i tu se nešto i promijenilo. Dakle, svi koji su bili uključeni u to jednostavno su sada odustali čak i od kandidature i sad imamo kompletno novi gradski odbor gdje, eto, čak sam ja član, pa za sad je to tek na početku, ali atmosfera je puno bolja i sigurno, osobno ne mogu reći za druge, ja ću se sigurno zalagati za neodustajanje od ideološkog minimuma, čak i povećati neke standarde, eto, čak je i čak je po meni je Radnička fronta trebala bi biti srodna stranka, trebali bi mi biti ljevica i kako se dosta ljudi slaže u SDP-u, barem od ovih običnih nas članova, dosta se slažemo sa Radničkom frontom, tako da tu vidim neki i koalicijski potencijal i prvo se vi promijenite na bolje? Da, i nadam se da ćemo se promijeniti baš upravo zbog Radničke fronte. U stvari meni i nije bitno ako bude ideja ta koju ja zastupam, je ova ideja, meni nije ni bitno hoću ja biti tu na vlasti ili hoću ja sjediti u gradskom vijeću ili neko iz Radničke fronte. Po meni je čak i super ova ideja rotiranja. Evo, baš sam pomislio na Dubrovnik koji su svaki mjesec, dva birali novog knjeza. Još do Dubrovačke republike to postoji i njima je, oni su prosperirali to vrijeme, tako da mislim da je to dobra ideja, ja ću to sigurno i predložiti i malo ćemo se i približiti, bar što se tiče s moje strane. Tako da, eto, to je od Šibenskoj ljevica, evo za tvornice i kao Šibenik je bio industrijski grad. Imamo područje TEF-a sada u Šibeniku, to smo baš nedavno raspravljali kako je došlo do tolikih dugova na području TEF-a. Vrlo jednostavna stvar, dakle HDZ tada, da bi dobio malu prednost na lokalnim izborima, od države su zatražili i dobili su taj teren bivše tvornice koji je jako veliki, atraktivan teren, ali su ga dobili prije nego što se to saniralo. Pošto država više nije bila vlasnik, sve palo na grad i sad je taj prostor koji ima ogroman potencijal za bilo šta se odluči. Još se ne zna šta će se tamo graditi. Taj prostor je u velikom dugu upravo zato što je grad pošto poto tada 90-ih još želio da se prebaci to na grad, a ovako bi država snosila sve troškove sanacije tog terena. Tako da to mi je isto problem kad neko zbog trenutnog uspjeha ostavi grad u budućnosti dug od preko 130 milijuna kuna. Umjesto da
se strpe i da, znači samo zbog trenutnog rezultata je taj dug se nagomilao i to je znači bez kamata, čini mi se, nisam skroz upoznat s tim, ali... Što mi ćemo, reci se. Mogu samo nešto reći, mislim, ono što je problem sa socijaldemokracijom, nije da sad tu bi htjela tebi replicirati, ne, ali mislim, to je nekakva tendencija da ne postoji zapravo povjerenje u radničko samoupravljanje i sami taj termin je jako ideološki negativno označen. Sve ono od 50 godina unatrag je negativno. Tako je. Iako I to da je uporedaš sam zapravo- sobom, to nije, mislim, to bi zvuči dosta pustno. Pardon. Pričamo, mislim, pa imamo sad... Pa da dovrši jedna rečenicu. Možeš se nadovezati, čekaj, izgubit ću. Ono što je, mislim, problematično, da će ti taj, mislim, koncept radničkog samoupravljanja biti negativno prihvaćen, kako god mi zapravo njega čak i možda, recimo, drugačije definirali. I opet se vraćamo na ono prvo pitanje šta je zapravo radikalno i što je zapravo lijevo. Gdje svaki oblik, dakle, izvlačenja viška vrijednosti, što god mi opet ideološki, negativno pripisivali marksizmu, znači de facto eksploataciju. I nema načina da mi dođemo do formule u kojoj će radnik biti, dakle, u pozitivnom kontekstu, ako imamo nekog ko na njemu zapravo zarađuje. Znači imamo dvije klase. Imamo jedne koji rade i drugi koji ne rade. Stvari su prilično jednostavne. Mi možemo to maskirati svim mogućim neoliberalnim označiteljima. Od progresivnog oblika tržišne djelatnosti, izlaženja na tržište, izvoza, start-upova, povremenih ovakvih onakvih oblika, uvijek ćemo doći dakle, do iste formule u kojoj ili možemo biti za radničko samoupravljanje, ili možemo biti za to da proizvodimo sami za sebe, da radimo dakle, u kontekstu koji nama omogućava pošten život, ili idemo na tržište rada. Nema druge. Ne repliciram ti, kažem, ali ono što je, zbog čega sam skeptična prema zapravo socijaldemokraciji danas, to je jedan od razloga. Drugi problem koji se javlja onda kod radništva, koji de facto postoji, samo ga se treba redefinirati, trebamo zapravo doći do toga što radnik danas znači, je okretanje prema desnici. To je rezultat skepse koju radnik danas ima prema socijaldemokraciji. I to je, moram priznati, jedan veliki krimen socijaldemokracije u Hrvatskoj, koja će teško zapravo dobiti nekakvu pozitivnu bilancu što se tiče dakle, i radništva i povjerenja, barem s naše strane. Mi ćemo njih ostaviti da se poprave. Neka. Mi ćemo graditi svoju poziciju kao RS u gradu, Zato u to gradu. ideološkom minimumu da se treba i... Vi se popravljajte I za sebe, više mi ćemo na organizaciju ugraditi i dalje. Ti si još htio reći prije što Pa da se reći da nije, mislim, socijaldemokracija je ona, ako gledate onu tradicionalnu socijaldemokraciju tipa koja je bila u zapadnoj Europi nakon drugog svjetskog rata, ona zapravo za današnje standarde zvuči prilično radikalno. I ako gledate recimo neke novije tendencije takve opet na zapadu tipa Bernia Sandersa u Americi ili recimo Jeremya Corbyna laborista u Britaniji, to su stvari koje treba podržati jer oni se zalažu za pozitivne, ne možete od njih očekivati ne znam kakav nekakav radikalizam, ali zalažu se za pozitivne stvari. Nažalost, kod nas takve socijaldemokracije u tom tradicionalnom smislu nema. Znači, znamo da naravno da ima među ljudima koji glasaju za SDP, članovima SDP-a dole najobičnijima, ima ljudi koji bi se sigurno složili više s onim što mi ovdje govorimo nego sa nečim što govori Bernardić, ali recimo što se tiče SDP-a, dakle ta nominalna socijaldemokracija nažalost nije dakle, njihova službena politika koja ide od ozgo, zapravo više nije čak ni ona tradicionalna socijaldemokracija u smislu onoga što govori recimo što rade sada britanski laboristi, a što je zapravo bio trend u čitavom svijetu tamo od 90-ih, a koji se tek sad u zadnje vrijeme se malo uspio obrnuti u anglo zemljama, a drugdje još ne. Da, Kod nas nema baš naznaka. Ta neka država blagostanja bi nama izgledala već prilično dobro.
Znači zastupanje države, blagostanje i to bi danas To. izgledalo radikalno. Javno zdravstvo, javno obrazovanje, to je sve više ugroženo, da. Ja bih vam zahvalila svima. Ne znam, je li imamo možda nekakvih pitanja iz publike? Komentara, sugestija? Čini mi se bez namjere da iznenađena sam sa vašom dijagnozom da u stečajnom prvo je bilo komunalne naplata, a radničke plaće i naknade za plaću daleko. Ja ne pratim te zakone više, ali koliko se sjećam, intencija je i na prvom mjestu su uvijek bile i trebale biti isplate radnika. Nažalost nije on tako. Što se tiče ovaj tema, jedna ogromna koja, mislim, bez jedne analize sociologa neće ići. Ne bi vas htjela kritizirati, podržavam vas i drago mi što ste mladi ljudi uhvatili se toga, ali čini mi se da se lako hvatati sa Uljanikom i to kad je već voda došla ne do grla, nego ušla u nos. Mene zanima koliko ste jaki u početnim fazama, koliko radite na osnaženju sindikata koji je po meni jedini zaštitnik radnika unutar određenih firmi, radnih organizacija itd. Mene zanima koliko ćete stati, ako to nisu radnička prava, ali kad zagrebemo opet su bila stečajna iz tog osnova, na neki 2000, a sad je došlo i do 9000, kako kome paše, zaštićenih najmoprimaca, koji od sutra to neće više biti, koji će od sutra biti socijala. To je jedna tema koja je sad jako aktualna, da li ona bila na Saboru, ne znam, ne mogu pratiti, ali znam da je Vlada uputila zakon koji opetuje licemjerstvo rukovodeće klike, koja kaže, citiram, pokušat ću citirati, da je nakon 20 godina nakon 20 godina iznađeno pravedno i pravično rješenje na dobrobit obiju sukobljenih stranaka. Dakle, ne radi se da bi zaštićeni najmoprimci ikad bili sudjelovali u tome ili da bi bili zaštićeni. I to me dovodi na jednu drugu temu, a to je zakon o povratu imovine otete za vrijeme komunističke vladavine. Niti je komunizma bilo, niti je konfiskacija otimačina. Konfiskacija je bila sporedna kazna u kaznenom postupku osobama koje su na ovaj ili onaj način bili suradnici okupatora. Pa vas ja pitam da je neko od nas za vrijeme 1991. 1995. bio suradnik ili davao materijalna sredstva krajini, četničkoj ili kako god hoćete, da li bi mu danas bila vraćena ta imovina? Vraćena je bez procedure, potpisom, odlukom, ne znam, jednog pera. Ali to se na koncu konca sve svodi na to da se realizira jedna izjava, znamo svi koga, 200 bogatih, kad sad ih ima 300 i nešto, da u tom pravcu išla i pretvorba poduzeća, jedna pljačka, a sve na uštrb običnog čovjeka i radnika. Hvala. Mogu se samo još malo nadovezati. Znači, dok sam studirao, pokojni jedan profesor, Ratko Dobre, ušao u učionicu, predavao je ekonomiku. Sama napisala na ploču, kaj ovo ću vam samo sad napisati, vi ćete razmišljati, nećemo uopće pričati više o tome. 40% ukupne denacionalizacije je napravljeno u korist crkve. I kad samo razmislite o tome i neko je pokuša postaviti pitanje, reka ne, samo razmišljajte i idemo dalje sa satom. Bio je jako frustriran, inače je bio marksist i jako drag profesor. Dakle, svaki put kad je došao Ivan Pavao II u Hrvatsku, to nije bilo besplatno. Sjećam se i ove Alo Alo serije kad je Alberto Bertorelli rekao Papa does nothing for nothing, Papa neće ništa za ništa napraviti. Tako svaki put kad je on došao da malo popravi, ispegla imidž naših Franje Tuđmana, pa nadalje 3 puta dolazio Papa, ne znam više ni ko je bio onda, je li bio živ više. Tuđman svaki put je u korist crkve, prepisano i sad imamo isto
ko je, ne znam, ili Plenković ili Karamarko Istri neko skupo vilu jednostavno poklonio crkvi. Imamo te vatikanske ugovore i to bi bio jedan odličan početni kapital za bilo šta napraviti u vlasništvu države gdje bi mogli napraviti neki eksperiment radničkog samoupravljanja pomalo, ali taj novac ide na kamate, na dugove, na kredite koje zadužuju nas i vrlo je, ne znam ni ja više kako početi jer niko je nije dao priliku za početak, osobito radničkoj fronti. SDP propustio nekoliko prilika, nisam tada bio član, ali evo, ja se nadam da uz pomoć, evo, ako se budemo dogovorili barem za početak na nekim lokalnim razinama, da ćemo usaglasiti jednu zajedničku platformu antikapitalizma, antifašizma, antinacionalizma. I na toj zajedničkoj platformi možemo dalje možda nešto i pokušati. Sliču koalicija, ako ćemo Ništa, vratimo se to je, ne znam, jedina, kad smo već kod problema ljevica, razjedinjena ljevica i... Dobro, to ne nudi zapravo odgovor na pitanje. Da, znači pitanje te denacionalizacije zapravo, mislim, vrlo je zanimljiv način koji su oni ideološki uspjeli upakirati, da to ispada kao vraća se to, a zapravo ono što se događa da ono što je pripadalo svim ljudima, dakle čitavom društvu, postaje opet vlasništvo manjine, koje ako konkretno gledamo kako su oni do toga došli, dakle to su kao što su rekli, bili su suradnici okupatora, to su bili tajkuni od prije 60-70 godina koji su jednako došli do vlasništva kao i naši današnji tajkuni, na mislim praktički isti način, dakle to je uvijek isto, ili recimo koji su još bili čak u slučaju crkve neki feudalni moćnici koji se isto zna kako je crkva još u srednjem vijeku dolazila do vlasništva i zašto bi se sad to vraćalo takvim vlasnicima, umjesto da ostane u vlasništvu, da to znamo da tim recimo nacionaliziranim... U takvim recimo imali ste nekakve muzeje i fakultete i tako u takvim zgradama, da sad imate velike probleme jer su trebaju silne odštete plaćati, vraćati i tako dalje. To je naravno da sam protiv toga. Što se tiče ovih najmoprimaca, tu ste u pravu i to je zanimljivo da se, recimo, to je jedno od tih pitanja koje se nije uspjelo dići neku razinu, dakle o tome se jako malo govori. Zato što nije interesantno biračko tijelo. Nije interesantno, da. Da se tu radi od 40 ili 100 tisuća ljudi, onda bi neka od ali imate recimo radnike kojima ima ih 1,3 milijuna, pa se o tome isto ne govori, tako da nije brojnost jamstvo. Mi smo recimo pisali... Ne, nije u ljudskoj prirodi je da ne razmišlja o susjedu. Mi smo se otuđili, a ovi čiji je to problem, njih je premalo. I za njih nema ko stati. U tom je problem. Hvala. Treba uzeti u obzir da je u velikoj mjeri stvar konsenzusa koja se stvorila u društvu, da se oduzima većini naroda i daje manjini naroda, stvar medije. I da taj balans nećemo moći promijeniti tako lako. Da to nije stvar slučajna, niti privremena. I da mi to nećemo tako lako promijeniti. Dakle, ono što je ključno, i to ako smo i počeli ovu tribinu, dakle, kako smo mi došli do toga da postoji konsenzus u društvu, da se većini uzima i daje manjini. To je, mogli bismo rekli, vrlo jednostavno postavljeno ovo pitanje koje ste vi postavili. Vrlo evo jedno pitanje. Tako da se stavi ruka na srce dok svirate. Ja mogu samo reći nekoliko, niz zakona koji se sada pišu. Čak čini mi se gore nego što je bilo prije. Čini mi se da će se neke stvari sad zaoštriti. Od zakona o stečaju, od zakona o blokiranima, od zakona o radu, od zakona o primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Nama se činilo 90-ih da idemo u najgorem smjeru. Meni se čini da je sad još gore. Da smo mi sad tek došli u situaciju u kojoj će stvari se stvarno radikalizirati. Evo, koliko sam samo htjela reći. Pazite, prije 100 godina, evo sad će 98 godina, neki naši predski su to odlučili i krenili već u to. To je drugi Vukovarski kongres. Kad je došlo do odvajanja, kad se odvojilo socijalista i socijaldemokracije, reklo se na koji način će se steći odnosno što će se dogoditi, ono što se dogodilo 45. do 90. Oni su 1920. godine o tome odlučili. Nema vam drugog načina.
Nema dobrovoljnosti u društvenim zbivanjima da će neko nešto učiniti. A ovo što govori profesor i što vi govorite, znate, to su forme koje su prošle između dva svjetska rata. To vam je crvena pomoć, to su vam ursovi sindikati i te stvari. To je pročitana knjiga, znate, to je pročitana knjiga. To je sve poznato. Nema tu neke novosti. Nažalost, slabiji smo puno nego što bili prije 100 godina. Ma i oni su bili. I oni su bili šačica. Znate, Znači još nije došlo do kritičnog stanja. znate, 6.000 ljudi je krenuo će nas prve godine vlasti. 6.000 ljudi samo je krenuo. Manjina, uvijek je manjina pokrenula, nećete vi s većinom nešto dobiti. Sa izborima nećete ništa dobiti. Kako vi mislite promijeniti društvo? Kako? Pa digli će vas avioni iz avijana i nosat će aviona iz... Ne mislite li izbore promijeniti društvo, nego na izborima dobijete pare koje onda možete uložiti u organizacije. Konkretno. Budemo materialistički da kažem. Ja, kad ćete učiniti klik? Kojeg momenta ćete učiniti klik? Ne možete bez materijalne baze. Mislim, ovo što mi radimo, budimo iskreni, je antisistemska opcija. Mi smo otišli na izbore, ovo što Mate kaže, djelomično kao kalkulanti, u smislu da dobijemo materijalna sredstva za rad. Jer mi smo bili potpuno bez javne pozornice. Mi smo bili potpuno bez materijalnih sredstava i bez javne pozornice. Mediji i materijalna sredstva, bez toga ne možete ništa. Sad konkretno, ako nas, evo recimo uzmite ovo, neki radnici se, tipa u Uljaniku se bore, treba im pomoć, na primjer materijalne, evo banalno, da naprave neki transparent za prosvjed. Mi im sad možemo konkretno dati novce koje smo dobili, recimo, Šupin tamo novce da to naprave ako oni za to nemaju. Prije to nisam mogli. Dakle, mi ne mislimo sve da se kroz izbore može, samo kroz izbore se može promijeniti čitavo društvo, ali možete preko toga iskoristiti da ne pustite samo Hasanbegovića da laprda tamo i da on dobije te pare, nego da mi to iskoristimo za dobre stvari. Ali pazite jednu stvar. Vi teoretski morate poći da bi nešto stvarali. Ko su vam ti teoretični? Ja nisam nigdje pročitao. Ko je napisao knjigu da se... Nemojmo da. Imamo još jedno pitanje, izvolite, recite. Nije pitanje, ja sam Bogdanić, ja mislim da me Znamo se. drug gospodin, kako god hoćemo, Mate, Svi se pozna znamo. iz viđenja i ovako, znamo se. Dakle, ovako, ja bih htio samo jedno reći. Društveni sam aktivist, tako sebe smatram, trenutno sam zadnjih 20 godina u Srpu, ali to nema veze. Znate, reću dvije stvari. 69. godine, savjet škole u gimnaziji u Zadru, 2 učenika, 2 profesora, direktor po položaju, 2 predstavnika roditelja i 2 predstavnika privrede koji imenuje općina. Odlučuju koga će se primiti u školu za profesora, odlučuju kome će se dati stan. Na osnovu toga radna zajednica kasnije daje dotičnom profesoru stan. Mislim, predlaže se, znači, kad je u pitanju ko će biti primljen, mi biramo. A kad je u pitanju kome će se dati stan, mi sugeriramo. 69. godina. Druga stvar. Ove godine, odnosno možda pred novu godinu, izbori, ajmo reći nekakvi izbori u Americi za člana kongresa u državi Virginija. Zadnjih 20 godina pobjeđivao je republikanac, on od šale uvijek isti. Pobjeđuje čovjek koji je blizak socijalističkoj partiji Amerike, a oni su članica Internacionale gdje je bio i naš pokojni Bogdan Denić. A cijelo vrijeme on u zadnje vrijeme govori da je potaknut idejama organizacije ili nevladine udruge koja se zove radničko samoupravljanje. Ja ću tako prevesti. Democracy at Work. Vodi je Richard Wolff. Studenti iz Zagrebačkog fakulteta, filozofskog, kad su 2009. digli i 10. štrajk, onda su to stavljali njegova predavanja u Americi o problemima američkog društva i o problemima kapitalizma. Potaknut tim predavanjima dobio je nekakav link na radničko samoupravljanje u Jugoslaviji i poslije par godina je to pokrenuo. Prije par dana je pokrenuta inicijativa kongresna, oni imaju isto tako svoju proceduru za donošenje zakona o radničkom samoupravljanju u poduzećima koja će se osnivati sa radničkim temeljima. Znači, ne poduzetnici, nego radnici, zaposlenici će osnivati poduzeća u kojima će biti radničko samoupravljanje. O tome treba možda za godinu, 2, 3, a možda za 6 mjeseci donijeti odluku američki kongres. Sam toliko. Razmislite. Pa evo, ja mogu 2 stvari komentirati. Znači, Richard Wolff, Resnik, Michael Lebovitz,
Sve su to Amerikanci koji se bave radničkim samoupravljanjem i koji teorijski zapravo postavljaju stvari potaknuti našim primjerima. Što je malo paradoksalno da mi ovdje to zanemarujemo. To je definitivno tako. Mogu reći da Richarda Wolfa redovno prenosimo na stranicama Radničke fronte i pratimo. I da pratimo pogotovo Michaela Lebovica, dakle, i radimo svoj program ekonomski na tim temeljima u principu. A druga stvar, što ste spomenuli, dakle, da se u Americi, i to Richard Wolff vrlo često spominje, stvarno pojavljuju zadrugarski oblici ekonomije. U njihovom kontekstu je to izuzetno teško, a u našem kontekstu sve teže, ali i kod nas se pojavljuju oblici zadrugarske ekonomije, od, dakle, od oblika bankarskog poslovanja koji se pokušava, dakle, uvesti kroz jednu zadrugu do oblika zadrugarskog poslovanja. To su sve oblici eksperimentiranja u kapitalističkom okružju, budimo iskreni, da oni ne mogu donijeti neku prevagu i promijeniti način političke ekonomije u kojoj se sad nalazimo, ali su to jako vrijedni eksperimenti koje bismo mi trebali zapravo pratiti i mi to i činimo. Hvala svima još jednom, govornicima i publici. Hoćemo završiti ovdje.